Još jedan lega iz Osijeka, lokal patriot sa puno iskustva u realnom sektoru, javnom sektoru, vjerujem da ga svi pamtite kao zamjenika gradonačelnika u Osijeku, treće mjesto na listi, Boris Piližota. Protekli godina svjedoci smo ulaganja u beton, a ne u ljude i radna mjesta kroz takozvani projekt Slavonija. Rezultat je regija sa najnižim životnim standardom u Republici Hrvatskoj. Masovno iseljavanje i poljoprivreda na koljenima. Rješenje našim demografskim, gospodarskim, poljoprivrednim politikama ponovo ćemo vratiti Slavoniju da nosi epitet žitnice Hrvatske. Da bude poželjno mjesto za život i da bude mjesto u kojem će svatko, ali baš svatko, imati pravo na dostojanstven život i biti jedan od istih među svima nama. 17.4. sa sjevera Dravom, sa juga Savom, rijeke pravde dolaze u Osijek, dolaze u Slavoniju i Baranju, živjeli! Iz Đakova nam dolazi doktorica znanosti koja je doktorirala na temi diskriminacije, ali je putem i sakupilo jako puno iskustva u provođenju europskih projekata. Predsjednica SDP-a Osječko-baranjske županije, drugo mjesto na listi, Sanja Bežančević. Dobar dan svima. Slavonija i Baranja, regija u kojoj živimo, regija u kojoj živim, danas je, nažalost, u potpunosti i ekonomski i demografski devastirana. Jako dobro znamo kome to možemo zahvaliti. Jednako tako znamo kome možemo zahvaliti i nikad niži životni standard naših građana. Zato će SDP sa svojom vladom nakon 17. travnja svojim politikama usmjerenim ka boljitku života svih naših ljudi, većim plaćama u privatnom sektoru, pravednim sustavom plaća u javnom sektoru, većim mirovinama, besplatnim mjesto za svako dijete u vrtiću, Slavoniji i Baranji konačno vratiti dostojanstvo. Izađite na izbore 17.4. i pridružite nam se, ali svi u želji za stvaranjem pravedne, poštene, iskrene Hrvatske. Samo takvu Hrvatsku želimo i samo takvu Hrvatsku zaslužujemo. Hvala. S obzirom da sam u najavi rekao da krećemo sa šećerom, sad ću vam morati malo zagorčati život i ja. Dakle, zašto smo danas ovdje? Zato jer smatramo da Slavonija i to njena povijest govori može puno bolje i puno više od toga da se skriva iza projekta koji su nazvali Razvojni sporazum Slavonije, koji je prerastao u to da se puca u beton, da se puca u kvadrate, ali da se jako dobro napucavaju i privatni džepovi sa onim HDZ-ovim plavim članskim iskaznicama. Ono što je najgore u tome svemu, uz korupciju, da je rezultat tog famoznog razvojnog sporazuma taj da danas u Slavoniji su najmanje plaće u Republici Hrvatskoj, da su danas u Slavoniji najmanje mirovine u Republici Hrvatskoj, da je najveća stopa nezaposlenosti i da 30% stanovništva je u opasnom riziku od siromaštva. To je taj razvojni sporazum sjevera i to je ono što se otvara sa tom plavom članskom iskaznicom, gdje kad očito ju imaš, misliš da možeš raditi sve i namiriti sebe i svoje za sljedećih nekoliko generacija. Mi želimo sa svim građanima ovih prelijepih krajeva poslati jasnu poruku da je toga dosta, da nam je potrebna država koja će se biti spremna uhvatiti u koštac sa krupnim kapitalom, koja će biti spremna oporezivati upravo taj krupni kapital i omogućiti ljudima da imaju veću plaću od 1050 eura i da imaju veću mirovinu od 500 eura, kao što zahvaljujući HDZ-u i Plenkoviću imaju danas. I ono još važnije, da bismo mogli imati normalan ekonomski poredak, moramo imati normalnu i pravednu zemlju koju s ovakvim HDZ-om, sa ovakvim kadroviranjem u odvjetništvu, sa ovakvim Lex AP-om, sa svim nemuštim paničnim pokušajima da sakriju svoju korupciju, nećemo imati nikada. Zato još jedanput pozivam sve Osjećanke, Osjećane, sve ljude koji žive u 4. izbornoj jedinici da izađu 17.4. na izbore i da daju podršku koaliciji Rijeke pravde, za koju uopće ne sumnjam da će pobijediti na ovim izborima i da će imati premijera čije ime sad ne smijemo spominjati.